koje se tiču novih koeficijenata za državne i javne službe, kako to vama sve skupa izgleda? Pa, ponovit ću ono što smo govorili već puno puta prije. Ovakvo ozbiljne reforme, reforme sustava plaća, su temeljne reforme za reformu državne uprave. Dakle, to su ključne reforme. Te ključne reforme ozbiljne države rade tako da se naprave ozbiljne pripreme. Danas postoje modeli, postoje procedure, postoje načini, metode da se izračuna vrijednost svakoga radnoga mjesta. To se može raditi na krajnje, potpuno objektiviziran način. Snimaju se procesi aktivnosti, odgovornosti, rizici i tako dalje. To se zna kako se to radi svugdje u svijetu. U našem slučaju smo imali princip koji je potpuno obrnut od toga. Sastala se grupa ljudi u nekom ministarstvu, u nekom kabinetu i uz nekoliko šalica kave i mineralne vode su sjeli propisivati tko koliko i koje radno mjesto vrijedi. Loš način. Ovo o čemu premijer Plenković govore i članovi vlade da su oni uključili sve ministarstva, sve sindikate, naprosto nije istina. Dobili smo jedan sustav u kojemu su mnogi zadovoljni jer on koincidira sa povećanjem plaća koje nije malo. Nije malo. Ali suštinski to nije bio smisao ove uredbe o koeficijentima i zakona o plaćama koji smo donijeli krajem prošle godine. Dakle, ovdje se treba uspostaviti jedan sustav koji mora živjeti poslije HDZ-a, koji mora biti temeljen na čvrstim, na nekakvim čvrstim uporištima. On ne smije biti odoka donešen. I to je razlog nezadovoljstva jednoga dijela. Oni koji nisu nezadovoljni, nisu nezadovoljni prije svega visinom. Ovdje se primarno gledalo da li sam dobio 12, 13, 15%. Ovdje su se uspoređivali jesam li trebao preskočiti za 0,1, 0,2% koeficijent, da li čistačica u školi i čistačica u bolnici rade jednak posao. Dakle, čini mi se da pitanja koja su se trebala riješiti ovime nisu riješena i da nas zapravo u budućnosti čeka također ozbiljan posao, budemo li u prilici, ozbiljan posao na uređivanju koeficijenata na jedan puno drugačiji, sustavni i odgovorni način.